Pozdrav iz studija Glas Amerike ovdje u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Emisiju počinjemo s najnovim informacijama o boravku američkog predsjednika Joe Bidena na Balkanu. Dopredsjednik Sjedinjenih Država Joe Biden izjavio u Beogradu nakon razgovora sa srbijanskim predsjednikom Borisom Tadićem kako su Sjedinjene Države zainteresirane za produbljivanje odnosa sa Srbijom, kako će poduprijeti na putu ka europskim integracijama, te da priznanje Kosova nije uvjet za to. Vezano u suradnju s Haškim tribunalom, gospodin Biden je rekao da Sjedinjene Države od Beograda očekuju da učini sve kako bi haški optuženici bili uhićeni i predani tribunalu. U međuvremenu su pripadnici oporbene radikalne stranke na sjednici parlamenta nosili plakate na kojima su američkog dopredsjednika nazvali fašističkim šljamom. Iranski predsjednik Mahmud Ahmedinejad kaže da je njegova zemlja uspješno testirala novu dalekometnu raketu Zemlja-Zemlja koja može doseći ciljeve u Izraelu i na jugoistoku Europe. Riječ je o raketi tipa Sejil 2 s dometom od 2000 km. Ovo priopćenje dolazi samo dva dana nakon što je predsjednik Obama izrazio spremnost da zatraži šire međunarodne sankcije protiv Irana ukoliko ta zemlja bude izbjegavala američka nastojanja za otvaranjem pregovora o iranskom nuklearnom programu. Predsjednik Obama je naglasio da očekuje pozitivan odgovor iz Teherana na njegovu ponudu o otpočinjanju dijaloga s Iranom. Mahmuda Ahmedinejada očekuju predsjednički izbori 12. lipnja, a njegovi ga politički suparnici optužuju za antagoniziranje odnosa sa Sjedinjenim Državama te za loše vođenje državne ekonomije. Predsjednik Obama izjavio je da Sjedinjene Države moraju preuzeti čelnu ulogu u ograničavanju širenja nuklearnog oružja, poglavito u vrijeme kad Sjeverna Koreja i Iran razvijaju svoje nuklearne kapacitete. Apsolutni imperativ da Amerika preuzme čelništvo radeći ne samo s našim ruskim kolegama, već sa zemljama širom svijeta, kako bi se smanjile, a u konačnici i eliminirale opasnosti koje donosi nuklearno oružje. Predsjednik Obama o ovoj temi razgovarao s bivšim državnim tajnicima Georgeom Shultzom i Henryjem Kissingerom, bivšim ministrom obrane Williamom Perryjem te Samom Nunnom, negdašnjim predsjedateljem Senatskog odbora za oružane snage. Predsjednik je izdvojio nekoliko područja na kojima Sjedinjene Države mogu predvoditi, poput revitaliziranja sporazuma o neširenju nuklearnog oružja i suradnje s Rusijom kako nuklearno oružje ne bi palo u ruke terorista. Bivši državni tajnik George Shultz izjavio da on i drugi bivši vladini dužnosnici podržavaju plan Obamine administracije o ograničavanju nuklearnog oružja. U nastavku o tome kako američki kongres štiti potrošače od kreditnih kompanija koji prema potrošačima, vjerujte, nemaju ni malo milosti. 3/4 američkih obitelji posjeduje kreditne kartice. Za njih je poruka s Capitol Hilla bila vrlo jasna. Senator Charles Schumer. Za potrošače diljem zemlje koji grcaju dugovima preko kreditnih kartica, pojas za spašavanje je bačen. U Senatu je naime usvojen zakon o kreditnim karticama koji od kreditnih kompanija zahtjeva da korisnicima upute upozorenje 45 dana prije nego povećaju kamatne stope. Robert Penning je autor knjige Zemlja kreditnih kartica. Ovo je veliki preokret i uspješna priča po prosječnog Amerikanca koji je sučeljen s financijskom krizom. Očekuje se da će ovaj zakon s lakoćom biti danas usvojen i u zastupničkom domu i brzo poslan predsjedniku na potpis. Nakon toga kreditne kompanije će dobiti 9 mjeseci da promijene način poslovanja. Kakvu smo samo dobru utakmicu gledali u prvom kolu finala play-offa zapadne konferencije NBA lige u kojoj su domaći LA Lakersi svladali goste iz Denvera 105-103. Sve zahvaljujući čudu od košarkaša Kobe Bryantu, koji je 40 koševa odredio sudbinu odlične momčadi iz Denvera. Ali nisu samo koševi talent u pitanju, nego i njegova volja, njegovo čelništvo, upornost. Kod Denvera, koji je vodio najveći dio utakmice, sjajan je bio Carmelo Anthony s 30 koševa i odličnom igrom obrane. Danas se igra prva utakmica finala play-offa u istočnoj konferenciji, a sastaju se Cleveland i Orlando. Biće ovih dana još košarke, dakle za ljubitelje NBA lige, ovo su dobri dani. Hvala što ste bili s nama, vidimo se sutra, doviđenja.